U sjeni stravične situacije u Ukrajini, u situaciji koja je na rubu svjetskog sukoba, u situaciji kad se zove opoziciju na zauzimanje zajedničkih stavova o agresiji na Ukrajinu i dalje se odvijaju tipično HDZ-ovski procesi koji su sve samo ne usmjereni na javni interes ili da kažem jasnije, usmjereni su direktno protiv javnog interesa. Govorim ponovno o Brodarskom institutu kojeg je vlada svojom odlukom od 4.11. odlučila likvidirati. U toj odluci govori se jedino o vrijednom zemljištu od 120 tisuća kvadrata u Novom Zagrebu, ali se nigdje, baš nigdje, niti jednom riječju ne spominje vrijedni i jedinstveni laboratorijski resurs, ne samo za Hrvatsku, nego i za širu regiju. Motivirani tako nerazumnom i štetnom odlukom, organizirali smo okrugli stol u Saboru gdje smo okupili 8 vrhunskih stručnjaka i profesora koji su u svojim izlaganjima i u raspravi konstatirali ogromnu vrijednost Brodarskog instituta za hrvatsku znanost i gospodarstvo i jasno poslali poruku da bi likvidacija i gašenje Brodarskog instituta bila naprosto nepopravljiva šteta. Dali su vrlo konkretne prijedloge za opstanak, restrukturiranje, reformiranje sadašnjeg Brodarskog instituta. Svi su se složili da bi Brodarski trebao postati nacionalni tehnički institut koji bi uz pomorske tehnologije, u sadašnjem kontekstu treba svakako naglasiti jedinstvenu ulogu Brodarskog u razvoju Hrvatske ratne mornarice. Dakle, uz tu pomorsku tehnologiju svoju ekspertizu i djelatnosti mogao razvijati i na srodnim područjima kao što su elektromobilnost, vodik, razvoj obnovljivih izvora energije, skladištenje energije i sl. I usko surađivati sa domaćom i stranom industrijom te biti povezan sa znanstvenim i visokoškolskim institucijama. Valjda nije potrebno naglašavati koliko je to važno u kontekstu sadašnje političke, pa posljedično i energetske situacije. A i u kontekstu borbe protiv klimatskih promjena u kojoj kasnimo i zelena transformacija je postala naprosto imperativ. U tome novi Nacionalni tehnički institut kao nadogradnja dosadašnjem Brodarskom institutu jest neophodan i potrebno ga je sutra pokrenuti. Centar za restrukturiranje i prodaju, dakle CERP, kao zakoniti zastupnik Republike Hrvatske u Skupštini društva, 3 godine nije ništa, dakle baš ništa napravio da se Brodarski institut izvuče iz problema u koje je upadao, ali je ravnatelj CERP-a, gospodin Mladen Plečaš, požurio imenovati likvidatora dok još nije bilo isplaćeno ni 12 do 15% državnih sredstava vjerovnicima, upravo suprotno odluci vlade, jer u odluci jasno piše, zadužuje se društvo da nakon isplate vlasničkog zajma te o podmirenju obaveza obavijesti CERP i prodaju, dakle CERP, najkasnije u roku od 3 dana od podmirenja obveza. Te da tada, tek tada CERP pokreće likvidaciju. Gospodin Plečaš također kada komentira potencijalni ugovor sa Slovacima o restrukturiranju Brodarskog instituta, kaže da je država gotovo izgubila najvrjedniju nekretninu. U Zagrebu. I opet nekretninu. Nigdje. Ni govora o laboratorijima, o vrijednoj tehničkoj dokumentaciji, o znanstvenicima. Zašto? Zar je moguće da ponovno i opet, kao i 30 godina do sada, samo nečiji profit može biti važniji od javnog interesa Republike Hrvatske? I opet ćemo gledati nekog developera koji će na 120 tisuća kvadrata graditi trgovačke centre, stanove, kafiće, zarađivati ogromne novce, a Hrvatska ostaje bez jedinstvenog znanstvenog resursa i potencijala. I to nepovratno. Možda ćemo za neko vrijeme gledati otvaranje istraga i o Brodarskom, možda bude i privođenja, ali bit će kasno. Da parafraziram Tina Ujevića, sve je golo, sve je jasno, ali nemojte da bude kasno. Ponovno pozivam premijera Republike Hrvatske, gospodina Plenkovića i vladu Republike Hrvatske da što prije pokrenu procese koji će spasiti Brodarski institut, vrijedne laboratorije, tehničku arhivu, koji će zadržati stručnjake i znanstvenike. Znanstvena zajednica je dala konkretne prijedloge kako se taj proces može u nekoliko mjeseci provesti. Potrebna je samo politička odluka. Samo politička odluka. Premijeru, spasite Brodarski, sve je u vašim rukama. To jest vaša odgovornost. To jest, naročito u ovom trenutku, od vitalnog interesa za Republiku Hrvatsku i za sve njezine građane i građanke.
Hvala. Hvala.